Ja sam Josip Klarić, župnik sada u Požeškim Sesvetama. Rođen sam 25. ožujka 1955. godine, znači na Blagovijest u Slavonskom Kobašu. Zaređen sam za svećenika na Petrovo 29.6. 1980. godine. Mladomisničko geslo sam izabrao iz Ivanova evanđelja, iz velikosvećeničke molitve. Oče, posveti ih u istini, tvoja je riječ istina. Ja sam rođen u brojnoj obitelji, moji roditelji su bili darežljivi, rodili su nas destero, imam 19 nećaka i nećakinja, a pranećake više ni ne znam, to se malo stalno rađaju. Živjeli smo skromno, a bogato, jer je život bio uistinu bogat sa jednim aktivnim sudjelovanjem u svemu. Bilo kod kuće, bilo na imanju, u polju i isto tako crkveni odgoj. Zna se sveta misa, molitva, večernjice, blagoslovi, pobožnosti i tu uopće nije bilo problema, voljeli smo. Jednostavno smo se u crkvi osjećali lijepo, dolazili su i drugi, to je bilo jednostavno mjesto okupljanja. Taj jedan zasad jednostavno je pomogao da i izbor zvanja bude to lakši. U zajedništvu sa djecom drugom bilo je nogometa, bilo je graničara, bilo je čokače, bilo je truljavog mosta, bilo je janine, kupusa i slanine, ne znam ko uopće zna te igre. To sam otkrio nedavno da djeca uživaju u tim starinskim igrama puno bolje nego ovim igricama koje danas imaju, zato što je komunikacija među ljudima puno bolja. Ministrant sam bio prije nego što sam išao u prvi razred i znao sam latinske odgovore sve prije nego što sam išao u osnovnu školu. A onda kasnije bio sam već sedmi razred kada je drugi Vatikanski koncil i reforma došla kada je misa počela se slaviti na hrvatskom jeziku. Slušam onu koju volim, a to je u početku bila narodna glazba, naša slavonska, kasnije je bila jedna ova pop glazba, a vrlo brzo sam upoznao duhovnu glazbu, žeteoci, a onda naravno vrlo sam rado pratio i čak i gitaru malo popraćivao, samo uksam što se toga tiče, sve te duhovne šansone koje sam dobrano koristio i na vjeronauku, u katehezi, pa i u svome, možemo reći, svećeničkom životu. Posebno sam obratio pozornost na to zvanje kad sam bio kod strica u Vrbovi, sedmi i osmi razred, jer je tada iz Vrbove bilo, ne znam točno, ali 8 ili 10 sjemeništaraca i bogoslova. Jednostavno, taj ambijent župe u Vrbovi bio je takav da je čovjek o tome morao razmišljati. Tako da kad sam ja završio osnovnu školu, jednostavno nije bilo razmišljanja o nečem drugom, nego ići u sjemenište. Evo, nas je 1969. godine u prvi razred sjemeništa ušlo 126. To je nepojmljivo za danas. Dnevni red je bio strog, jer moralo se, ali je bio i dobar, jer kad svi uče i ti učiš, kad se svi rekreiraju i ti rekreiraš. Za druge aktivnosti bilo je prostora koliko se u dogovoru sa poglavarima i duktorima napravilo. Upisao sam naravno bogosloviju i sjemenište i odmah smo organizirali bend. Nazvali smo ga Nazaret prema jednoj rock grupi Nazaret.
Gitarista je bilo puno, a bubnjara nije bilo. Onda sam ja prešao na bubnjeve, tako da sam ja kroz bogosloviju svirao bubnjeve u toj našoj grupi Nazaret. Opet smo posjećivali župe i kroz to sazrijevali u pastoralu. Tada sam, kao i svi, bio šikaniran, ali vidio sam da oni dečki koji trebaju pomoć, koji se ne snalaze, ti su mene trebali, ovi drugi nisu trebali, ali ja sam se s tima družio. Ovi su bili opet časnici, odnosno oficiri, sretni što s tim problemima ja se družim. A meni je bilo drago i ja sam vidio da ti dečki trebaju nešto. Trebaju baš mene, trebaju baš takve ljude koji će im donijeti neko novo svjetlo u njihov život. Proslava Mlade mise bila je 3. kolovoza, jer je nas tada zaređeno 18 svećenika za Zagrebačku nadbiskupiju. Sjećam se samo da je cijelo selo bilo na nogama. Župnik je to animirao i kako je to kod nas običaj da se od roditeljske kuće pa do crkve naprave prolazi sa onim označenim granama od hrasta, pa cvijeće, pa čilimi na prozorima. I ljudi su iz drugih naselja i sela dolazili da to počaste i da dobiju sličicu, da imaju uspomenu. Te sam sličice kasnije pronašao i u Zagrađu i u Buču gdje sam bio u župi, gdje su ljudi to meni ponosno pokazivali da su bili na mojoj mladoj misi. Sjećam se da su ministranti, mladi, u nošnjama, djevojke, mladići, nosili velike vijence, tako da sam ja bio praktički praćen kao neki najglavniji čovjek i to se po svemu onome što se događalo moglo vidjeti i donosilo je jednu veliku radost, ali i pouzdanje čovjeku koji vidi da je podržan. Ljudi su bili odani, svrstavali se i na to si mogao računati. No, nisu imali stav vjere koji je bio informiran, koji je bio utemeljen nekim znanjem. E, kad je došla demokracija, sve je bilo na ponudi. I rekli bismo da je Isus i duhovni život dobio puno konkurencije. Tada je trebalo izrasti u jačoj vjeri. Da se čovjek može točno opredijeliti, to je moj izbor. 40 sam godina svećenik, a bio sam najprije župni vikar kapelan u Novoj Kapeli 6 godina, potom upravitelj župe Vrbje 10 godina, potom upravitelj župe Lipik 2 godine. Iza toga sam poslan u Zagreb u Bogoslovno sjemenište kao odgojitelj, vicerektor. Nakon toga sam se vratio u župu Velika, pa iz župe Velika sam najprije imenovan vikarom za pastoral biskupije, a onda i generalni vikar. Kao generalni vikar sam preuzeo i župu Kaptol i nastavio dalje u njoj biti 6 godina, a nakon župe Kaptol sam imao poteškoća sa srcem, operaciju na srcu, i zamolio sam tada neku manju, lakšu župu. I evo, biskup mi je ponudio župu Sesvete, tako da sam sada ovdje, a dokle će biti, do Božje volje. Župa svih svetih je stara župa. Zvonik ove župne crkve je još iz predturskog vremena. Danas je to župa koja ima 12 sela. Ima 7 kapelica. Župa broji oko 1450 do 1500 vjernika. Najglavnije je okupljati župu. To je malo teže zato što je puno sela i naselja i što se sve te službe vrše na puno mjesta. Župna kateheza se uglavnom održavala subotom, ali sada je malo teže jer mi smo rasprostranjeni čak u 3 općine i 3 škole. Imamo i tehničkih potreba, crkvu je potrebno obnoviti, restaurirati. Ono što mi je najdraže, to je slavlje svete mise i to osobito organizirano slavlje sa vjernicima, bilo čitačima, bilo ministrantima, bilo pjevačima, a ujedno i sudjelovanjem vjernika. Drugo što mi je važno jest klanjanje koje mi imamo petkom. Imamo Caritasove volontere, dosta aktivne, koji prate stanje u svojim sredinama gdje žive. Također, budući da je župa jako rasprostranjena, stavio sam naglasak na školovanje što više animatora, da oni budu ta produžena ruka, da budu oni koji će biti i
inicijatori, ja ću poduprijeti, ali nemoguće je svuda stići. I onda animatori na razno raznim terenima dobro dođu da okupe bilo ministrante, bilo vjeroučenike, bilo neke druge akcije, križne putove, hodočašća, susrete itd. A glavni motiv je susresti se s ljudima i podijeliti s njima dobro, sveto, komunicirati sveto. Čovjek kad se opredijeli i daruje, slobodan. Onaj ko je slobodan, on može ljubiti. Onaj koji ljubi, taj je sposoban za život, odnosno on donosi život. Zato, naravno, treba dobro razmisliti, treba dobro izabrati. Ali nije uvijek moguće 100% izabrati. No, najvažnija je odluka. Ja izabirem Isusa, želim ići njegovim putem. Tražit ću taj put, on će imati ovaj oblik ili onaj oblik. Ali najvažnije je moje darivanje. Kad se ja darujem, nemoj misliti na znoj, na krv, na muke, teškoće, uzdahe. To će sve biti blagoslovljeno, oplemenjeno, što više itekako nagrađeno, jer tek to pokazuje našu angažiranost, našu ljubav, našu darovanost. Evo, nije lako izabrati, svijet oko nas ima jako puno ponuda, ali kad izaberemo, kad se tome posvetimo, doživjet ćemo radost slobode. Evo, krenite putem slobode i radosti.